Banjalučkog centra javne bezbjednosti Darko Čulum izjavio je Srni da je novinar naše kuće Slobodan Vasković u četvrtak razgovarao sa inspektorima u policiji te rekao da njemu i njegovoj obitelji nisu ugroženi životi u Banju Luci. Očito je hajka se nastavlja jer se radi o neistini. Podsjećamo da smo taj dan izvijestili da je Vasković u razgovoru sa inspektorima u svome stanu, a ne u policiji, kako kaže Čulum, kazao da mu je ugrožena sigurnost i njemu i obitelji, i to od Željka Kopanje, biznismena Đorđa Davidovića te visokih dužnosnika MUP-a Republike Srpske. A Liga za zaštitu privatne svojine i ljudskih prava iz Trebinja uz najoštriju osudu harange koja se vodi protiv novinara federalne televizije apelira na državne organe da u najkraćem roku ispitaju navode koji su pokrenuti protiv Bakira Hadžiomerovića Slobodana Vaskovića, političkog magazina 60 minuta.